Napad na BNB sinoć i krizno komuniciranje i zašto mi se ovo sviđa, sve što se dogodilo, ukrašću vam jako malo vremena, eto čisto jedan moj pogled, jedno moje mišljenje, uglavnom da skratimo, sinoć možda ste već i spavali oko 11 sati, proširila se ta vijest 11 ponoć tu negdje da je izvršen neki napad na uh, BNB chain, ne zna se točno što se događa, nešto se događa, uh, oštećenja su, uh, šteta je od 400 do 500 milijona dolara, znači u jednom trenutku, priča se o pola milijarde dolara štete i onda pokazatelj koji će uslijediti sljedećih nekoliko sati da nam pokaže koliko su veliki, koliko su ozbiljni i kako bi mnogi drugi trebali postupiti kad se ovakve stvari dogode. Zamislite bilo koji drugi projekt da se dogodi da krenu informacije, šuškanja da su pod nekim napadima, da je ne, da stotine miliona dolara u protuvrijednosti nestaju i tako dalje. Svašta bi se događalo, panika, ljudi bi krenuli prodavati, pad dolje za 30-40%, dok se sve to izlivela, hoće li se spasiti, neće spasiti priča, što će biti, ljudi su već prodali i nema povratka. Što se jučer dogodilo? Međutim, ovo nije tako opasno kao što izgleda, Zatijer je sa 295, cijena pala dolje na 280, znači nekih 15 dolara samo cijena je išla dolje u 24 sata, svega 3,99% pad cijene, po tome možemo vidjeti koliko je povjerenje ljudi u ovaj projekt u kriznim situacijama. A kako su oni došli do toga? Došli su na sljedeći način, došli su da su kombinirano preko Twitter profila od Binance-a sa 9,5 milijuna followera, sa Twitter profila od CZ Binance-a, 7 milijuna followera ima i ovaj ovdje profil chain, znači BNB chain, on ima 2,6 milijuna. Od početka su radili transparentno krizno komuniciranje, otvoreno bez muljanja, bez laganja, sve živo što se događa su ljudima objašnjavali, opisivali gdje je problem, da su sredstva sigurna, da rade na otklanjanju, da su detektirali, da nema spavanja. Znači od A do Ž i odmah sinoć kad je, kad je problem eskalirao, kad se sve to dogodilo, samo prateći njihove društvene mreže, samo prateći njihovo krizno komuniciranje ovih nekoliko sati, ljudi su jednostavno imali povjerenja u ove ljude da oni znaju što rade i da normalno imaju problem, međutim znaju gdje je problem nastao, znaju kako je nastao, znaju kako spriječiti eskalaciju, znaju kako popraviti problem. Znači vi onda imate situaciju, ok, ja idem lijepo mirno spavat, znam što Cizi radi, vjerujem u ovaj tim, idem na spavanje, bit će sve u redu sa bnb om i točno to se dogodilo. A dok se sinoć cijela ta mala drama odvijala, ja sam uložio novac u jedan projekt, tako da svakako pogledajte, 760 dolara sam stavio, zašto sam stavio, koji su moji ciljevi, kad ću ići van, kad ću prodati, što očekujem i tako dalje. Sve to možete pogledati i vidimo se već u idućem videu. Veliki pozdrav!